Nova godina jeste mogućnost za nove odluke. Ljudi donose odluke na obiteljskom planu, na poslovnom planu, investicije, obrazovanje, razne su mogućnosti gdje se može investirati u novoj godini. Međutim, kako je sa investiranjem u duhovne stvari? Je li Isus svoje sljedbenike poučavao o duhovnim odlukama? Želimo pogledati u život jednog Kristovog učenika, Petar. Petar je čovjek koji donosi odluku. On ostavlja iza sebe svoj prethodni život, ribarenje i kreće za Isusom. U Isusu prepoznaje svoju budućnost, svoj cilj i on želi svoj život posvetiti svojoj novoj misiji. On je uvjeren kako je čvrst, kako čvrsto stoji i kako ga ništa ne može poljuljati u njegovoj odluci. Međutim, Isus poznaje Petra. Isus zna njegove mogućnosti, ali zna isto tako i njegove mane, njegova ograničenja. Stoga Isus ulazi u jedan dijalog i susrećemo u Ivanovom evanđelju u 13. poglavlju Petra koji razgovara sa Isusom. Čitam ovdje od 36. retka. Reče mu Šimun Petar: Gospode, kamo ideš? Isus mu odgovori: Kamo ja idem, ti me sad ne možeš slijediti, ali ćeš me poslije slijediti. Gospode, nastavi Petar, zašto te sada ne mogu slijediti? Svoj ću život dati za te. Svoj ćeš život dati za me? Odgovori mu Isus: Zaista, zaista kažem ti, sigurno pijetao neće zapjevati dok me 3 put ne zaniječeš. Petar je samouvjeren. On ima jaku želju, ima jaku motivaciju, međutim, Isus zna koji su Petrovi dosezi. Isus zna da Petar nije toliko čvrst kao što osobno samouvjereno misli da jeste. Stoga mu Isus otkriva budućnost samo par sati kasnije što će se dogoditi. I što se dogodilo? Svi znamo priču, odnosno događaj o Petru koji se odriče Isusa. Petar je pao. I ne da je pao, nego je pao da dublje nije mogao pasti. Obična služavka ga pita: a nisi li ti bio s onim Isusom? Ovo koga smo upravo uhitili, koji je sada na saslušanju. Ne, nemam pojma o kome je riječ. Tog čovjeka nikad nisam sreo. Ne znam o čemu pričate. I u trenutku kad se on 3. put odriče svog spasitelja, Luka nas izvještava: njihovi pogledi se susreću u dvorištu velikog svećenika. Isus susreće pogled svoga spasitelja i shvaća, sjeća se, pa rekao mi je Isus. Stvarno, Isus ima pravo. Petar je bio toliko razočaran u sebe da odlazi i više ne traži Isusa. On vjeruje da je pao u nepovrat. Njegova situacija, agonija, je slična Judinoj situaciji. On misli da više nije dostojan. Sam sebe isključuje iz Isusove prisutnosti. I pitamo se kako društvo danas gleda na ljude koji su iznevjerili. Ako vas neko izda ili vas se, ne daj Bože, odrekne, da li biste ikada dali takvoj osobi drugu priliku? Takva osoba je za nas mrtva. Ona više ne postoji. Takva osoba je izgubila svoj ugled, svoj obraz. A jednom kada izgubite obraz, društvo više ne prašta. Mi smo prilično okrutno društvo. Druga prilika uglavnom ne postoji, posebno ne kod teških padova. Tko jednom iznevjeri, zauvijek je izvan kruga onih koji se poštuju, koje se cijeni i koje želimo u našoj blizini, u našem prisustvu. Međutim, kako Bog gleda na ljude? Kada bi Bog gledao na takav ljudski način i mjerio takvim ljudskim mjerilima, pitamo se tko bi od nas imao šanse? Tko od nas nikada nije sagriješio? Tko nikada nije iznevjerio? Tko je od nas dostojan biti u Isusovom timu? Znajući kakvi smo mi ljudi,
I znajući Petrove osjećaje i Petrovo osobno razočarenje i njegovu nedostojnost, Isus nakon svog uskrsnuća traži Petra. I ciljano odlazi na mjesto gdje je siguran da će ga naći. Na Galilejsko jezero, među ribare. Petar se vraća svom bivšem zanimanju. On ne misli da je više dostojan za službu. I susrećemo Petra u 21. poglavlju Ivanovog evanđelja i čitamo ovdje jedan razgovor između Isusa i Petra. Isus inicira ovaj razgovor. Isus nalazi Petra. Pošto su doručkovali, a Isus je spremio i doručak za Petra, Isus upita Šimuna Petra: Šimune, sine Ivanov, ljubiš li me više nego ovi? Da, Gospodine, odgovori mu, ti znaš da te volim. Pasi jaganjce moje, reče mu Isus. Upita ga drugi put: Šimune, sine Ivanov, ljubiš li me? Da, Gospodine, odgovori mu, ti znaš da te volim. Pasi ovce moje, reče mu Isus. Upita ga treći put: Šimune, sine Ivanov, voliš li me? Ražalosti se Petar što ga upita po treći put: voliš li me? Pa mu reče: Gospodine, ti sve znaš, ti znaš da te volim. Pasi ovce moje, reče mu Isus. Isus želi znati ljubi li ga Petar istinski. I pitamo se što bismo očekivali da Petar odgovori. Petar koji se osjeća nedostojno, Petar koji je izdao Isusa, koji ga se odrekao, koji je iznevjerio u ključnoj situaciji. A što je najgore, Isus u svom pitanju ne pita o bilo kakvoj ljubavi, nego on pita: ljubiš li me, agape, onom posebnom božanskom požrtvovnom ljubavlju. Ivan u 15. poglavlju svog evanđelja u 12. i 13. retku definira tu agape ljubav i kaže da je to ljubav koja je spremna položiti svoj život za prijatelja. Petar je bio spreman položiti svoj život za Isusa, međutim razočarao je, iznevjerio je i on više ne vjeruje u sebe, ne vjeruje u svoje sposobnosti. Umjesto da odgovori: da, agape, te volim, volim te tom požrtvovnom ljubavlju, on kaže: volim te, fileo, kao prijatelja. Isus nije zadovoljan ovim odgovorom. Odnosno želi vidjeti može li Petar ići korak dalje. Isus ponovno pita po drugi put: agape, voliš li me takvom ljubavlju? A Petar ponovno odgovara: da, volim te, fileo, ovom običnom prijateljskom ljubavlju. To je sve što mogu ponuditi. Ne mogu obećati nešto više, jer jednostavno takav sam čovjek koji ulazi u probleme, koji pada, koji čak i izdaje. Petar se ne osjeća da bi nešto više od toga obećao. I pitamo se sada za svoje treće pitanje: što će Isus pitati? Hoće li ponovno pitati o agape ljubavi? Isus pri svom trećem pitanju, stvarno u grčkom jeziku, spušta se na Petrov nivo i treći put kada pita o fileo ljubavi. Voliš li me ti kao prijatelja? Petar kaže: da, volim te. A Isus kaže: pasi jaganjce moje. Petar je bio u stvari žalostan što ga Isus po treći put pita, ali za trostruko odricanje je primjereno i 3 puta pitati. Međutim, Isus ima posebnu namjeru sa svojim pitanjima. Isus želi u stvari usmjeriti Petra prema njegovoj budućoj agape ljubavi. On ga želi vratiti na taj nivo požrtvovnosti da je spreman čak i svoj život dati. On ga želi uzdići, želi ga opunomoćiti za službu. I Isus ima nalog za Petra. Međutim, želimo prije nego što mu da taj nalog do kraja objasniti kakva je sudbina koja ga čeka. Želi vidjeti je li Petar spreman na takvu sudbinu i čitamo dalje u 21. poglavlju do 18. retka. Isus kaže: zaista, zaista kažem ti. Kad si bio mlađi, opasivao si se sam i hodio si kud si htio. Ali kad ostariš, raširit ćeš ruke svoje i drugi će te opasivati i voditi kamo ti ne bi htio.
To je rekao da označi kakvom će smrću Petar proslaviti Boga. Položiti svoj život za prijatelja. Agape ljubav. Zatim mu reče, slijedi me. Petar treba ponovno slijediti Isusa. Međutim, osjeća li se Petar dostojnim? Vjeruje li on uopće u svoju ljubav prema Isusu? Vjeruje li on uopće u Isusovu ljubav prema njemu? Da tu i dalje postoje neke nedoumice, shvaćamo iz onoga što slijedi. Naime, Petar se sada počinje raspitivati o drugim učenicima. A što je sa ovim drugim učenikom? Ono kojeg ti posebno ljubiš. Njemu si čak i svoju majku ostavio na čuvanje. Kakva je njegova sudbenik? Imaš li za njega možda isto neki nalog? I čitamo dalje od 20. redka u istom poglavlju. Petar se obazire i vidje gdje za njima ide onaj učenik kojeg je Isus osobito ljubio i tu se koristi riječ agape. Onaj koji se na večeri bješe naslonio na Isusove grudi i upitao, Gospode, tko je onaj koji te ima izdati? Kada ga opazi Petar, reče mu, Gospode, a što će biti s ovim? Sa Ivanom, kojeg ti posebno ljubiš. A Isus mu odgovori, a što se to tebe tiče? Ako želim da on ostane dok opet ne dođem, nije to tvoja briga. Ti me slijedi. Ovdje smo da govorimo o tvojoj ljubavi. Imaš li ti tu agape ljubav? Želiš li me ponovno slijediti? Želiš li ti biti izvorom ljubavi koja će privući druge ka meni? Želiš li ti stvarno pasti jaganjce moje? Ako želiš, prihvati moju ljubav, prihvati moj poziv, slijedi me. Tek kada prihvati Kristovu ljubav i bude živio u svom životu, Petar će biti u stanju i drugima pomoći i druge usmjeriti ka Kristu, pasti jaganjce Božje. Naš Bog je Bog drugih prilika. On je otvoren za one koji padaju. On podiže one koji su zabludjeli. I on ne ostavlja Petra u njegovom pororu, nego ga podiže i daje mu nalog. Slijedi me, ljubi me i usmjeravaj druge prema Božjoj ljubavi. Pitamo se kakav nalog Isus ima za nas, za tebe i za mene. I vraćamo se natrag u 13. poglavlje, dakle smo krenuli ovo naše razmišljanje i čitamo ovdje 34. i 35. redak, gdje Isus kaže, novu vam zapovjed dajem, ljubite, agape, ljubite jedan drugoga, kao što sam ja vas ljubio, ljubite agape i vi jedan drugoga. Ako imadnete ljubav jedan prema drugome, po tome će svijet upoznati da ste moji učenici. Kršćane se prepoznaje prema jednome. Oni imaju ljubav jedni za druge. Među njima nema svađa, nema razdora, nema mržnji. Kršćani, oni su drugačiji. Moj poziv od Isusa možda nije da umrem mučeničkom smrću. Možda nije ni da položim život za prijatelja. Međutim, ono što jeste moj poziv i ono što nalazimo u ovom rijetku koje smo upravo čitali, jeste da živimo ovu agape ljubav među nama. Kršćanstvo nije neka intelektualna disciplina gdje mi razglabamo ovu i onu kršćansku doktrinu ili teoriju. Kršćanstvo je praktična ljubav prema bližnjem. I kada njegujemo tu praktičnu ljubav jedni prema drugima, u našoj zajednici, u našoj obitelji, na poslu, u školi, u krugu ljudi s kojima se krećemo, kada ju njegujemo, po tome će ljudi upoznati da smo njegovi učenici. Gledajući nas, ljudi će upoznati nebeskog Oca i poželjet će i oni približiti se tom izvoru ljubavi, požrtvovne ljubavi, koja je umrla za njih i potaknut će i njih da se žrtvuju. Ovo je moja želja za sve nas, za novu godinu. Da živimo ovu agape ljubav
Ljubav koju nam je Isus prvi pokazao. Da živimo među nama i da time budemo svjetlo koje će upućivati ljude, našu okolinu, ka nebeskom Ocu, kako bi još mnogi mogli nalaziti svoju sadašnju sreću i svoju budućnost u nebeskom Ocu. Neka to bude naša svakodnevnica u novoj godini. Amen.